Draga Teja, kako se ti zoveš? Teja. Ti, ja sam već rekao draga Teja. Ajmo iz početka. Kako se ti zoveš? Teja. Teja, a što to imaš? Puževe. Puževe. A koliko imaš godina? 4. 4. A jesi smio u puževi zgaziti, na primjer? Ne. Nego što treba raditi s puževima? Hraniti, brinje se njima. Bravo. A jel ti voliš i druge životinje? Da. Koje, na primjer? Žirafu, medvjeda, lava, kokoške, puževe, koze, svinje i to je to. Odlično. Evo, možeš malo mahniti učenicima, reci pa pa. Dragi vjeroučenici, hvaljen Isus i Marija. Djevojčica Teja, puževi i nabrajanje životinja, sigurno se pitate, pa koja to tema iz vjeronauka ima veze sa životinskim carstvom i puževima? Nastavak ovog video sata razjasnit će vam i to pitanje. Koja je naša današnja tema? Naša današnja tema je peta Božja zapovjed koja glasi ne ubi. Što ćete u današnjem satu vjeronauka naučiti, to jest o čemu ćemo danas razgovarati? Saznat ćete ono što vjerujem već dobro znate jer ste se sa Božjim zapovjedima već susretali i to puno puta u nastavi vjeronauka, a posebno u trećem razredu osnovne škole. No svakako je vrijedno podsjetiti se i mogli bismo popularno reći ažurirati svoje znanje o ovoj zapovjedi i o zapovjedima općenito. Danas ćete naučiti i definicije novih i to pomalo teških pojmova kao što su samoubojstvo, eutanazija, pobačaj. Podsjetit ćete se kako nam je život darovan, kako je ljudski život svet, kako je život lijep i kako ga je potrebno zaštititi upravo poštujući Božji savjet i njegovu zapovjed ne ubi. The aim assist is so strong. You want your targets to go down? You're gonna aim down your sight. Aiming down your sight also works for switching quickly between targets. Aim down your sight, then pop in and out to acquire new targets. Tone, rabbit. If your target is close to where you're aiming, you can snap to it quickly by aiming down your sight. The aim assist is crazy, watch. You see how far up I was then? Jeste li znali da dok još praktički niste bili ni svjesni tko ste, imali ste mogućnost biranja između života i prekida života? Svjesna sam koliko to dramatično zvuči, pa dopustite da pojasnim. Vidjeli ste malenu Teju i njezine puževe. Teja je u ruci držala živo biće i uopće nije bila svjesna da život toga puža u tim trenucima ovisi upravo o njoj. I na moje namjerno, pomalo zločesto pitanje, smijemo li puža zgaziti, ona odmah odgovara, ne, naravno da ne, o pužu se treba brinuti, hraniti ga, paziti itd. To je odgovor čistog srca u susretu s prirodom i životom. Vjerujte, te i to nitko nije rekao. Ona to osjeti, ona to zna, kao jedan prirodni zakon u nama ljudima od malena. Da život treba čuvati, da tog prekrasnog puža treba paziti. Možete se smijati malenoj Teji, no pitajte svoje roditelje, djedove ili bake i potvrdit će vam kako ste vjerojatno i vi kao mali bili oduševljeni u susretu sa psom, mačkom, nekom životinjom, prirodom općenitom, a možda ste čak imali i omiljenog plišanca u obliku neke životinje. To je u nama, ljudima. Volimo život. Bok, ja sam Dena, a ja Marta, a ovo je naš pas Miki. A ugrizu. Mi se s našim Miki igramo, mazimo ga i volimo se igrati s njim. Bok! Bok! Već na prvim stranicama Biblije saznajemo kako je Bog postavio čovjeka u središte novostvorenog rajskog vrta. I rekao je čovjeku
da čuva taj vrt i da gospodari njime. Gospodarenje je upravo to, čuvanje, poštivanje, ali i razumno korištenje prirode. Čovjeku su biljke i životinje potrebne za život. Vidjeli ste Tenu i Martu kako se raduju svom kućnom ljubimcu. Bog nam je dao životinje da nam budu pomoć, da nam budu radost i da ih koristimo za hranu. Kada razmišljamo o životinjama koje koristimo za hranu, i tu je bitno nešto napomenuti, vezano za petu Božju zapovijed. Zabranjeno je svako mučenje ili nepotrebno ubijanje životinja. Svijest nekadašnjeg čovjeka o tome bila je vrlo visoka. Primjerice, moja baka nazivala je životinje blagom. Rekla bi, idem nahraniti svoje blago. Iako su se domaće životinje koristile za hranu, prema njima se, tijekom njihovog života, odnosilo s poštovanjem i zahvalnošću. Čovjek je bio svjestan da su mu životinje kao pomoć, radost i hrana dar od Boga, a Bog je stvorio svijet. A svijet je lijep, svijet je vrijedan, život je lijep, život je vrijedan. Zamislimo jednu situaciju. U vašem mjestu izgrađen je novi park. No to je čudan park, jako moderan. Sav je od betona. Nema trave, cvijeća niti drveća. U njemu ne pjevaju ptice, a hladovinu vam prave nekakvi betonski stupovi. Ma to zvuči kao scena iz nekakvog filma katastrofe. Tko bi uopće išao u taj park? Čovjek je dio prirode i oduševljeno životom i prirodom utkana je u nas, kao što smo to već spomenuli. Mi volimo imati doticaj s prirodom, pa makar stanovali u neboderu na 10. katu. I tamo nečija mama, zasigurno, ili baka, sade cvijeće u loncima, a djeca imaju kućnog ljubimca. Ne bi li im bilo lakše da imaju u stanu plastično cvijeće ili plastičnu igračku u obliku psa? Naravno, to jest vjerojatno, no to ni približno nije to. Posebno prepoznajemo vrijednost prirode u trenucima kada duže vrijeme nismo bili u mogućnosti izaći ili otići u prirodu. Budući da smo prepoznali tu vrijednost, u nama se javlja želja za očuvanjem prirode i života jer shvaćamo koliko su nam dragocjeni. Tako imamo niz pokreta i udruga koje se bave plemenitim radom zaštite prirode. Istražite malo i život Svetog Franje, tog sveca oduševljenog stvorenim svijetom, koji je u svom poznatom hvalospjevu zahvalio stvoritelju na čudesnom daru prirode i života. Dakle, kada imamo nešto vrijedno, to posebno čuvamo i pazimo. Novac u sefu u banci, zlatnina, nakit, možda fotoalbum s uspomenama. Posebno brižno ga pazimo jer je u njemu za nas nešto vrijedno. Aha, znači, kada je nešto vrijedno, to posebno čuvamo i čak imamo posebna pravila za to čuvanje. Možda vam roditelji ponekad kažu, to je skupa stvar, pazi kako rukuješ s njom, pazi da ti ne padne, pazi da se ne ošteti, itd. Dakle, pravila za ophođenje s vrijednim. Dragi učenici, peta Božja zapovjed je uputa dobrog oca za ophođenje s nečim najvrijednijim, životom. Svojim životom, ali i tuđim životima. Pazi, kaže dragi Bog, nešto neprocjenjivo imaš u svojim rukama. Dao sam ti najvrijedniji dar, dar života. Cijena ove vreće ugljena u trgovini je nekakvih 10 kuna. Vi u 7. razredu već učite kemiju, pa vam mogu i ovo reći. Ugljen i dijamant sastavljeni su od iste tvari, ugljika. Samo im se kristalna rešetka razlikuje. Kristalna rešetka, učitelj zna kemiju, šalim se, imao sam dvorku, nemojte nikom reći. No, ovdje imam ugljen, ali ne dijamant. Zašto? Zato što je dijamant 1000 puta skuplji od ugljena. No zašto je to tako? Zato što ugljena imate na svakom koraku, a dijamant je rijedak, dijamant je poseban. Aha, dakle, nešto rijetko najčešće je i vrijedno, uglavnom. No, zamislite da na svijetu postoji samo jedan jedini primjerak nečega. Bi li to bilo vrijedno? Naravno, to bismo stavili pod posebnu zaštitu jer bi bilo neprocjenjivo. Na svijetu je do sada u ciklusima rađanja i umiranja živjelo oko 150 milijardi ljudi. A trenutno na svijetu živi 7 milijardi ljudi, otprilike. Ti koji ovo gledaš, koja ovo gledaš, jedan si, odnosno jedna, neponovljiv si, neponovljiva. Nikad prije
nije bila osoba na ovom svijetu identična tebi, niti će ikad biti. Pitam vas, vrijednost ljudskog života neprocjenjivo. Što nam naš dobri otac govori, odnosno zapovijeda? Kako rukovati s nečim neprocjenjivim kao što je život? Pokušat ću vam što zornije prikazati što nam to dragi Bog poručuje ovom zapovjedi onako u prvom licu. Evo zapovjedi. Ne ubij. Ne oduzmi tuđeg života jer ja sam mu ga darovao. Na to nemaš pravo, to ne smiješ. Ne oduzmi sam sebi život, ne odbacuj moj dar, to je samoubojstvo. Ne prekidaj život bolesniku jer misliš da ćeš mu na taj način olakšati muku. Ja sam upravitelj života i smrti, ja o tome odlučujem, ne ti. To se naziva eutanazija. Štiti život od začeća, ne prekidaj života nerođenog djeteta, to je pobačaj. Ne omalovažavaj druge, ne rugaj im se, nemoj da klunu duhom. Ne ubijaj njihov duh i životnu radost, pa oni su tvoja braća, štiti ih i podiži kada padnu. Štiti život. Joj, samo kad se sjetim toga, bilo je to prije nekoliko godina. U prvi B razred, baš za vrijeme sata vjeronauka, uletjela je osa. Svi su prvašići vrisnuli, a jedan je viknuo, ja sam alergičan, ako me obode vjeroučitelju, ja ću umrijeti. Mene je uhvatila panika. I što sam mogao? Izvao sam cipelu i pljas. Šok. Vjeroučitelj je ubio osu, muk u razredu. Mališani su se zgrozili, kako sam mogao, zašto? Pa ja sam vjeroučitelj. To je taj dječji čist, ali pomalo naivan pogled na život. Vi ste sada sedmaši i možete razumjeti zašto sam to učinio. Da je ubila dječaka koji je alergičan, tko zna kako bi to sve završilo. U prirodi ju naravno ne bi dirao, no ovdje sam jednostavno morao. Sličan primjer je i sa biljkom maslačka. Maslačak je prekrasna biljka koja nam može poslužiti za salatu, ljekovit je, a od njegovih cvjetova može se praviti i med. No maslačak u pšenici ili kukuruzu smatra se korovom. Inače ga ne bismo uklonili, no ukoliko želimo dobar prinos pšenice ili kukuruza, iznimno to jednostavno moramo učiniti. Toj anegdoti i ovoj priči o maslačku priključit ću dva ozbiljna pojma, rat i samoobrana. I oni su iznimke kao ono s osom ili smatranje maslačka korovom. Rat nikada nije nešto dobro niti pozitivno. I osvajački rat je nešto neopisivo loše, jer krši slobodu drugog naroda. No, katekizam katoličke crkve nam govori kako postoji iznimka kada je u pitanju rat. Oslobodilački ili obrambeni rat. Kada se branimo od napadača, to jest kada branimo svoju slobodu. I obrambeni rat ima sva pravila. Poštuju se međunarodna pravila ratovanja, prava zarobljenika itd. Zabranjeno je mučenje zarobljenika. I još ima jedan detalj. U samoobrani uvijek smo kao vjernici pozvani upotrijebiti, ako je ikako moguće, istu ili čak manju mjeru, to jest količinu nekakvog nužnog nasilja, a pogotovo ne upotrijebiti veću ili se prepustiti osveti. I na to nas poziva peta Božja zapovjed, odnosno upozorava. Dragi učenici, na samom smo kraju ovog našeg današnjeg sata vjeronauka. Može vam se učiniti da zapravo većinu ovog sata vjeronauka uopće nismo govorili o petoj Božoj zapovjedi. No razmislite malo. Mi smo se zapravo podsjećali koliko je život oko nas lijep, dragocjen, neprocjenjiv. A želja za zaštitom istog nameće nam se sama, podsvjesno. Naravno da smo za život, za njegovu zaštitu, da je to utkano u nas. Kad si to posvjestimo, počinjemo Božju zapovijed doživljavati kao nešto prirodno i razumno i nešto što zaista želimo slijediti u svom životu. Pitamo se zašto ju neki ipak krše. Upravo jer su zaboravili, život je vrijedan, a ljudski život neprocjenjivo vrijedan. Dragi učenici, ovaj uređaj ovdje naziva se inkubator. Možda ste čuli za njega. Kako funkcionira ovaj uređaj? U njega se stave jaja i on, mogli bismo reći, oponaša toplinu majke, kokoške, patke ili guske, ovisno koju vrstu jaja stavite u njega.
Nakon nekoliko tjedana, ovisno vrsti ptice, životinje, iz tih jaja izleće se pačići, purići i tako dalje. Zanimljivo je da čak možda dan, dva prije izlijeganja, ako prislonite to jaje na uho, možete osjetiti pomicanje i čak čuti pomicanje malog ptića u tom jajetu. Iako jaje izgleda potpuno nepromijenjeno kao i na početku. Kada bih uzeo to jedno jaje neposredno prije izlijeganja i rekao vam tu da ću ga sada baciti na pod, što biste mi vi rekli? Rekli biste, pa što to radite? Pa unutra je mali ptić, unutra je život, kako možete to učiniti? Kada bih vam rekao da je ovo jaje možda neke posebno rijetke vrste ptice ili možda ugrožene vrste ptice, pogotovo biste mi rekli, pa što to radite, vjeroučitelju? Pa to je živo biće unutra, nemojte to činiti. Da, i ako ga ne vidimo u tom jajetu, tu se zaista nalazi zametak života. Uskoro će se to jaje otvoriti i iz njega će izaći mala živa bića, male ptice. Podsjeća li vas to na nešto? I za kraj, čak dva zadatka. Ne brinite, lagani su, više onako istraživačkog karaktera. Prvi zadatak. Istražite malo život već spomenutog Svetog Franje. Taj čudesni svetac poseban je primjer ljubitelja prirode i života. Drugi zadatak. Po ovom videu razbacao sam slova. Vjerojatno ste ih već uočili i pomislili kako se radi o nekakvoj moje zabuni. Vaš zadatak glasi. Vratite se na početak ovog videa i pronađite ih sve. Zatim ih redoslijedom pojavljivanja u videu povežite i dobit ćete glavnu misao ovog našeg današnjeg sata vjeronauka. Tu misao dobro zapamtite. Poruku za kraj prepustit ću jednoj osobi koja ipak ima malo više životnog iskustva od vas i mene. Moje baki. Zanimljivost. U ovom videu pojavile su se bakina kći, moja mama, bakina unuka, moja sestra, moje nećakinje, unuke moje mame, djeca mojih sestara, praunuke moje bake, sad sam se pogubio. To je život, ali svima nama je korijen upravo naša baka. Znate li da je i moja baka nekoć bila malo, tek začeto dijete? Dragi vjeroučenici, do sljedećeg sata vjeronauka, pozdravlja vas vaš vjeroučitelj Marijan. Bako Zdravka, što biste poručili današnjoj djeci, današnjim mladima? Ja bi im poručila da budu dobri, da se Bogu mole i u crkvu idu i slušaju svoje roditelje, da će im Bog sve pomoći. Odlično, evo možete ih malo pozdraviti, mahniti. Bog, sretno djeco! Bye bye, pozdrav!